Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video s gradilišta. Dan je savršen, sunce sija ko da je Dalmacija. Evo ja cijelo jutro radim ove dosadne liftove, samo čistimo, samo skipove dižemo, mićemo, makni ovo, makni ono. Ništa konkretno se ne gradi danas. Materijal mislim da neće danas dolaziti jer još ovaj kat se treba nalit i kad se nalije onda će novi materijal da dolazi. Mislim da kad će to biti, ja mislim da će sutra. Aha, dobro. Tako da je danas samo priprema za ono što nas čeka u narednom tjednu. Ali uglavnom neko pravilo je da jedan kat tjedno gradimo, jedan kat tjedno, svaki tjedan jedan kat ide gore. Današnji dan je samo micanje, čišćenje, pripremanje za nalivanje i to je to. Nego u današnjem videu ću pričati o tome da li je Irska skupa. Ajde umukni više da li je Irska skupa i da li se isplati uopće dolaziti u Irsku, da li se uopće isplati živjeti na ovoj zemaljskoj kugli i tako dalje. Ukratko, naravno da se isplati. Jer to kad ljudi kažu kako je, često kažu Irska je skupa, smještaj je skup i tako dalje. Da se mi razumijemo, gdje god živiš, ako nemaš svoj dom, sve je skupo. Bio ti u Hrvatskoj ili bio ti u Južnom Sudanu. Ako nemaš para, sve je skupo. Tako da to jednostavno moraš se pomiriti s time i to ne možeš promijeniti. Jer ako ikada stvari postanu jeftine, a neće, ali ako ikada postanu jeftine, onda se prepadni. Onda se trebaš bojati. Onda je prava kriza, onda dolazi apokalipsa. Dok god su stvari skupe, život je dobar. Zapamti šta vam je Lordan rekao. Jer razmislite malo, ako je nešto skupo, imate dvije opcije. Da se pomirite i da jednostavno budete jadni, ili da zaradite više, se potrudite i zaradite više novca. Trećeg načina nema. Jer bili vi u Hrvatskoj ili nekoj drugoj državi, ili u Irskoj ili u Švicarskoj, ili nebitno, sve je skupo. Međutim, ovdje je sve priuštljivo naspram plaće. Recimo, hrana je ovdje jeftinija, meni je jeftinija ovdje hrana nego u Hrvatskoj. Ja ne znam, možda se neko sa mnom neće složiti, ali meni ovdje hrana nije skupa. Jednostavno nije skupa. Meso je jeftino, jaja su jeftina, mlijeko je jeftino, mliječni proizvodi su jeftini, kruh je jeftin, sve je jeftino. Jedino što je skupo je smještaj. Međutim, smještaj je skup i u Hrvatskoj. I u Hrvatskoj vam je smještaj ako živite recimo u Zagrebu, Splitu. 700 eura ko dobar dan. Ko dobar dan 700 eura. A plaća u Hrvatskoj, ako imate recimo 1500 eura plaću, ko što imaju kranisti recimo u Hrvatskoj, to vam je bogovska plaća. Bogovska plaća ako imate 1500 eura. E sad, neki ljudi imaju više, ali to je vrlo mal postotak. Drugo, recimo, ja sam znao zarađivati više od 1500 eura kad sam živio u Hrvatskoj. Međutim, to je bilo sezona i radio bi po 15-16 sati. Tako da to nije mjerilo. I onda kad ti to razgodiš kroz cijelu godinu, ti imaš praktički manje od hrvatskog minimalca. Tako da što se tiče skupoće, ja smatram da nije skupo. Međutim, ako dolazite u Irsku, morate napraviti neki plan. Najbolje ako nemate familiju, jer je onda sve nekako avantura i nemate neki pritisak. Međutim, isto tako pritisak je vrlo važan za uspjeh. Jer ako ste pod stresom, ako ste pod pritiskom, ako ste dužni, tada najviše zarađujete.
jer jednostavno nemate izbora puno pametovat, nego se borite za bolji život i često je to rezultira nekim uspjehom. Dok recimo čim ti je udobno u životu, ti nemaš potrebu da se boriš i onda nigdje nećeš dospjeti. Ostaješ na istome mjestu. Tako da, ako dolaziš ovdje, napravi plan. Ako si samac, ja sam rekao šta je najbolje. Možeš iznajmiti sobu. Sobe su isto skupe, da se razumijemo, i to jebeno skupe. Ako iznajmiješ recimo sobu sa WC-om, to dođe preko 1000 eura, 1200 eura. Kad sam ja gradio studentske domove, sobe su bile tada 1200 eura. Sad je to sigurno skuplje. Međutim, postoji rješenja. Rješenje, recimo, ako ste samac, kupite kombi, spavate u kombiju, putujete po cijeloj Irskoj, tuširate se u teretani, imate na svakoj skoro benzinskoj boljoj, vi imate praonicu veša. Nikakav problem. Neko će reći pa kakav je to život. To je život ljudi gdje vi za godinu dana možete uštediti bez ikakve muke 20 i više tisuća eura. Ako radite naravno na baušteli. Jer svaka ova pozicija, već sam prije pričao o tome, svaka pozicija na ome što vidite ovdje je minimum 750 eura tjedno. Minimum, ja mislim 750 eura tjedno imaju možda čistačice. Sve ostalo je iznad. Tako da ne možeš propasti. Plus, nikome ne moraš polagati račune. Plus, ja znam momka, on je živio, pričao mi je negdje u nekom selu, pripizdini u sredini Irske, lisica mu poštu donosila. I on meni priča kako putuje na posao sat vremena. Ja njemu kažem, pa čemu to radiš? Zašto ne kupiš kombi, ne spavaš u kombiju, i onako si cijeli dan na poslu, još ćeš biti više motiviran, uštedit ćeš hrpu para, uštedit ćeš hrpu goriva, uštedit ćeš hrpu vremena. I on meni kaže, vidiš Lordane, ja nisam o tome uopće razmišljao, a imam kombi. On je sutradan prodao auto i napravio ostao još par dana, pošto je platio za taj mjesec smještaj tu kuću gdje je živio. Preselio fino u kombi. Osmijeh od uha do uha. Ja ga nervoznog od tog trenutka više nisam vidio. I htio sam napraviti intervju s njime, nažalost čovjek neće da bude ispred kamere, ne znam zašto, brat se boji ko da je dužan i Bogu i narodu. Ali na stranu to, neće čovjek da se snima, pa šta ću. Uglavnom, pošto je on to prvi počeo raditi, vidio je jedan Rumunj, pa i Rumunj s njime to radi sada. Isto, samo on spava u autu. I tako vam ljudi, on je sad, ja ga pitam, jel se puni račun, on kaže jes. Tako da, što se toga tiče, to nimalo nije loša ideja. Druga opcija je puno bolja u smislu ugodnosti, u smislu ako imate familiju, u smislu ako niste toliki avanturist. To je udruženje, što sam ja uvijek govorio, ako ste udruženi, ako ste složni, svijet je vaš. Ne može vas niko pobijediti. Što vas je više, to je bolje. Iznajmite kuću. I nek ta kuća košta recimo 3000 eura. Recimo, to je neki prosjek. 3000 eura. Kuće imaju u prosjeku 3 sobe i više, minimalno 2 WC-a i recimo da vas je 5 u toj kući. Kad se podijele troškovi, to uopće nije skupo. Svak može hrpu novca uštediti. I to se radi na taj način. To svi narodi rade tako i svi uspijevaju tako. Jedino iz nekog razloga naši ljudi kao da žele sve postići sami i onda su cijeli život na istome mjestu i napreduju jako, jako sporo jer ne vole te međuljudske odnose, ne znaju graditi te međuljudske odnose, nemaju tu emocionalnu inteligenciju koja je potrebna da biste se brže probili i uspjeli u životu u bilo kom segmentu. Zato svi žele, na primjer fakultetlije žele, ja sam završio fakultet i ja sad želim biti direktor.
Ili recimo ne mogu se pomiriti da moraju u bilo kom trenutku početi znati. Ili recimo dođu u Irsku i onda misle, aha, ovo je Evropska unija, sad oni hoće gonjati neka svoja prava, znači oni, non stop prigovaraju, non stop neke mučke rade. To je to nerazumijevanje i taj nedostatak emocionalne inteligencije koja je iznimno važna da biste vi uspjeli u životu. Ako gledate uspješne ljude, ne morate mene slušati, svi imaju jednu zajedničku stvar. Vrhunski su komunikatori i vrhunski su u međuljudskim odnosima. Imaju tu sposobnost da sa svima mogu pričati, sviju mogu razumjeti i iz sviju mogu izvući ono najbolje. Pa primjeram je recimo i oni naš trener poznati Čiro Blažević. Ja vjerujem da on nije toliko dobar trener koliko je dobar komunikator, koliko ima tu sposobnost da motivira svoje igrače da izvuku ono najbolje iz sebe. I to je ključni uspjeh da biste vi uspjeli bilo gdje u životu. Ja sam ovdje napredovao, to nije normalno koliko se... Ja u Hrvatskoj sam uvijek bio na istom mjestu. Imao sam para, nisam bio sirotinja, ali imao sam para za normalno živjeti, normalan život i to je to. Ako želiš neke luksuze, ne možeš to priuštiti. Ovdje možeš sve priuštiti, šta god poželiš možeš priuštiti. Samo treba vrijeme, ne može preko noći. Jednostavno ne može preko noći. Eto, to je otprilike to. Naravno ovo sve pričam ovako što mi prvo padne na pamet iz osobnog iskustva, a vi mi postavljate pitanje, ja ću svaki put napraviti video na tu temu. Za sad, sve ovo što radim je odmah direkt, znači snimim na GoPro kameru i odmah objavim. Nema nikakvog edita, što je što je zanimljivo, jer kad nešto editiraš i to nekako uvijek je doza unaprijed planiranoga, a ovako je spontano i ovako iz srca i što vam prvo padne na pamet. Tako da nemojte se obeshrabriti ako su stvari skupe, ako su stvari teške, jer rješenje postoji, samo trebate napraviti plan. Najbolje bi bilo udružiti se, to je najbrži plan. Ja sam svojim prijateljima ovdje predlagao da otvorimo agenciju za zapošljavanje i da mi budemo prvi radnici te agencije. Jer to je lova do krova. Svi kao dobra ideja, međutim niko živ. Zašto je to tako? To je tako, nažalost. Mislim da svi ljudi s naših prostora razumiju kad ja ovo kažem, jer to je tako. To je banka, ljudi. Eto ga. Sad će me brzo pauza, čeka koliko je 9:21. Znači za pola sata je pauza. Otiću fino nešto smazati. Spustit ću se iz krana. Obično na drugu pauzu idem dole kad dolazi ovaj što me mijenja, međutim pošto je lijep dan, otiću i na prvu pauzu dole da protegnem noge. Eto ljudi, ovaj video bio malo kraći. Vidimo se sutra. Pozdrav, svako dobro živjeli.